Dugo čak i na kraju. Dobro, taj ga zbuši. Ništa, sad, aj pri... Ne, mislim da neće ići. Pa kak neće žur? A ušlo valjda. Evo ga. Tu gdje je, znači gdje smo krpali gumu, je ko neka mala masa toga svega i ništa, to će se sa vožnjom još zravnat, ono kak se koči, kak se vozi, zravnat će se i to je to.